svjetlost ti je ime kao pjesma krasna, o davnina eho serafinskog glasa. Košulja ti svetost, jednostavna, jasna, duh je sveti grije oko tvojeg stasa zarad našeg spasa. I u danas grije oganj što se zbije u susretu tvojem i svetoga Franje, kad sastaste siromaško zdanje, u Bogu mu temelj, vjera, čvrsto ufanje, zarad našeg spasa. A zašto tuga sad je u tvojoj zjeni? Pouči nas, rasvijetli, reci, šapni ako želiš i meni. Klara zbori. Molim, bdijem i pred Bogom zagovaram da se srce od krutosti u svjetlosti preobrazi, da ljubite jedni druge kao što vas Otac pazi zarad vašeg spasa. Amen.